grupa, čak 7 ljudi je istodobno u klubu, odnosno saborski zastupnik i na listama za Europski parlament. Kako to da ste iste ljude odlučili provrtiti na obe liste? Kao što znate, mi u Možemo imamo vrlo demokratsku proceduru stavljanja ljudi na liste. Znači, ta lista je odraz članstva, glasanja unutar našeg članstva. I to ne, znači ne isključuje da ljudi, znači zakonski je moguće da ljudi budu i u saboru, na listi i za sabor i za Europski parlament. Ono što je važno reći, ako i kada naši ljudi prođu u Europski parlament s ove liste, naše liste za sabor su sjajne. Znači ljudi koji će otići u Europski parlament zamijenit će ih sjajni, sjajni ljudi koji su isto tako na onim mjestima na saborsku listu gdje je većina članstva stranke Možemo to htjela. Znači to je potpuno jedna legitimna demokratska procedura, malo inovativna za hrvatske stranke, ali evo mi je se držimo. Ipak biste li rekli da je to možda varanje birača, jer iako možete isto dobro biti na obje liste, ne možete isto dobro biti zastupnici u Europskom parlamentu i u tu Hrvatskom parlamentu? Pa ne mislim da je to varanje birača, ali to kao da kažete da netko koji sabora postane ministar je prevario birača, ja se kandidirao da bude zastupnik, a postoje ministar. Ne, mislim, Plenković je saborski zastupnik, pa je danas premijer i neki drugi, dakle, članovi HDZ-a. Možda nije potpuno usporediva situacija sa parlamentom, ali je nekako, mislim da je opće demokratski prihvaćeno da parlament je jedan temelj iz kojeg se onda ide i u izvršnu vlast i u neke druge moguće političke aktivacije. Mi ne vidimo da je to prevara birača, zato što vrlo jasno, evo, komunicirali smo o tome ko ide na nacionalne izbore, danas govorimo isto o tome ko ide na europske izbore, birači sami na kraju mogu procijeniti kome će dati povjerenje, ali kažemo, nama je važna ova demokratska procedura kako je došlo do te liste, dakle nije bilo inženjeringa i kao što vidite nije bilo u Možemu svađe, dok vidimo kod drugih strana kada su se neke dosta i pokefale oko tih lista. Dobro, nije baš ista stvar jer ipak vlada se bira iz sabora i samim time je zaočekivati da neki od saborskih zastupnika koji su se kandidirali tu budu ministri. Ali je nespojivo isto biti ministar i zastupnik. Nespojivo je, ali jedno proizlazi iz druga. Europski parlament ne proizlazi iz izbora za... Je, upravo se, u tom djelu se mogu složiti. Ja bih pitao jednu drugu stvar, dakle, prema istraživanjima plaća u javnoj upravi u Hrvatskoj prosječna plaća je znatno veća nego u svim drugim sferama u društvu. Primjerice u građevini i u turizmu je prosječna plaća 1000 eura, a svi plaćamo kako nema razlika u te dvije grane. Što je uzrok i je plaća u javnoj upravi previsoka? Mislim, uzrok leži prije svega u strukturi naše ekonomije, jel? I leži u strukturi ekonomskog modela na promjeni kojeg se ne radi ništa zadnjih 8 godina. Dakle, ako imamo situaciju da imamo monokulturu turizma koju smo sad komentirali, dakle, takva struktura gospodarstva proizvodi nisko plaćena radna mjesta. Dakle, u ovih 8 godina koliko je Andrej Plenković na vlasti, nije se napravilo ništa da se struktura ekonomije okrene u smjeru stvaranja kvalitetnijih radnih mjesta koje donose dodatnu korist. Ono što najviše zabrinjava da se ne vraćamo, evo sad tih 8 godina, krenuli smo iz početka, ja u programu vlade nisam vidjela nigdje koji su to sad strateški smjerovi gospodarstva koje ćemo mi razvijati naredne 4 godine kako bismo od te monokulture skrenuli. Meni se činilo još onda 2020. dakle ne prije ovih izbora nego prije onih tamo da smo se svi osvijestili posljedično pandemiji, da ne možemo na tako krhkim stupovima koji ovise o nizu vanjskih okolnosti na koje mi nemamo nikakvog utjecaja graditi ekonomiju ove zemlje, no nažalost čini se da zaista HDZ i Plenkovićeva vlada nema ambicije da ovu zemlju okrene u smjeru zelene tranzicije, revitalizacije gospodarstva u tom smislu itd. I onda se događa da imamo nisko plaćena radna mjesta, to ima direktne posljedice na ono što je sada vladi navodno najvažnije, to ima direktne posljedice po demografiju, jer mi vidimo da naši ljudi na takvim radnim mjestima više ne žele raditi. I oni odlaze van, mi uvozimo radnu snagu koja na takvim radnim mjestima radi i još dodatno spušta cijenu rada i događa se ova situacija. A plaće u javnom sektoru rastu i trebaju rasti, jer je rastao i državni proračun, rasla je inflacija, dakle ja ne bih rekla da su plaće u javnom sektoru previsoke, nego da su preniske u privatnom sektoru iz ovih razloga koje sam navela. I strukture radnih mjesta i onda strukture radnika koji na tim mjestima rade. I sad kad sam tu još jedno pitanje za vas također, dakle jučer je na
frakciju nacionala došla jedna gnusna prijetnja koja se odnosi na nacional i, kako je rečeno u toj poruci, na osovine zla, misleći se na medije. To je jedna sintagma koju je, znamo, Andrej Plenković pustio u javni prostor. Kako komentirate tu činjenicu? Treba li ministarstvo unutarnjih poslova postupati prema tome? Očekujete li da pronađe krivce? I ima li krivnje Andreja Plenkovića za kušku? Dakle, za početak, takve prijetnje se moraju uvijek uzeti ozbiljno. Mislim da se svaka prijetnja medijima treba uzeti ozbiljno, jer su prijetnje medijima direktne prijetnje demokraciji i to je nešto što moramo čuvati. Ali da, naravno da smo zabrinuti, jer bi po tim prijetnjama trebalo djelovati ministarstvo vlade Andreja Plenkovića, koji je sam prvi rekao da su mediji koji ne pišu o njemu lijepo osovina zla. A ne samo da je on to rekao, to je ostavština, dakle, iz prošlog mandata, kao što mu je ostavština iz prošlog mandata Lex AP, kao što mu je ostavština iz prošlog mandata Ivan Turudić. Mi sa tim legacijem njegovim ulazimo u novi mandat, u kojem on dodatno za partnere uzima one koji vrlo jasno i vrlo otvoreno govore protiv medija, koji su vrlo jasno izdvojili jedan medij i rekli da se taj medij ne smije financirati. Tako da, da, ja mislim da, da su te prijetnje ozbiljne, mislim da se na neki način i ovim događajima i sklapanjem ove koalicije, da se u društvu počinju čuti glasovi koji su se na neki način sada oslobodili, dakle, koji misle da imaju prostora. Mislim da, recimo, napad na Zorana Pusića, prijetnje medijima, da to spada na neki način da ih možemo i povezati kao reakciju, ponavljam, na koaliciju koja se dogodila i na poruke koje iz te koalicije dolaze, a ponavljam, poruke su da se određeni mediji trebaju ugasiti, poruke su da samo jedna stranka ne može biti u većini i to stranka koja predstavlja jednu etničku manjinu u ovoj državi. Dakle, mi smo, odnosno vlada Andreja Plenkovića je institucionalizirala diskriminaciju, a ovo su sada prvi rezultati toga. No, nažalost, bojim se ne i posljednji. Samo još kratko pitanje. Sada nakon izbora, kada su se stvari donekle vratile, možemo reći, u kolotečinu, očekujete li nastavak istog diskursa i sukoba predsjednika i premijera, osobno sad pred predsjedničke izbore, jer smo jučer Naravno, lagala bih kada bih hinila optimizam na tom polju. Ne očekujem da će doći do promjene diskursa njihovog i načina na koji oni razgovaraju sada zaista već godinama. Ja nisam jako dugo u politici, ali bome, otkad jesam, to je 2020. Ja jednom mjesečno odgovaram na pitanje o tome kako razgovaraju premijer i predsjednik i evo, mislim da sam time sažela koliko je ta komunikacija neprimjerena. Evo, to je to.